Sedmi zaključak. Sedmi zaključak. Sedmi zaključak je zaključak izvanjenog sabora HNS-a. Zašto sedmi, zašto ne drugi, treći, četiri, pet? Znači, HNS je preozbiljna institucija hrvatskog naroda, tamo su sve stranke koje imaju bilo kakav legitimitet lokalnih uopće izbora. Jednoglasno smo dobili ovih sedam elemenata koji smo nazvali zaključcima izvanjenog sabora i oni su za mene obvezujući i bit će obvezujući dogod imamo situaciju koju danas imamo. Jednaku težinu ima i prvi gdje je potpora nama koji radimo, kao i drugi, treći, pa do onog sedmog na koje vi naglašavate. Znači, s pažnjom ćemo ga pratiti, nastojati biti dosljedni, vjerodostojni prema našem narodu, ali prema svim žiteljima Bosne i Hercegovine. Našim zapisima mi čuvamo Ustav Bosne i Hercegovine, čuvamo Bosnu i Hercegovinu. Koliko se god to nekome sviđa, ne sviđa, mi ćemo u tome uspjeti. Hvala vam.